Ovlašteni uvoznik i distributer više od 200 najpoznatijih svjetskih proizvođača dijelova za sve vrste osobnih i lakih teretnih automobila, Tokić, otvorio je poslovnicu u srcu Moslavine, Kutini. Iz tvrtke Tokić procijenili su da postoji velik potencijal razvoja ponude roba i usluga prema njihovim automehaničarima na tom području. Mi smo prisutni u većini gradova u Hrvatskoj. Ovdje smo imali zajedno sa našim franšiznim partnerom jednu manju poslovnicu, smo se odlučili s obzirom na potrebe tržišta i razvoj tržišta što se tiče rezervnih dijelova u Kutini da je vrijeme da otvorimo veću i ozbiljniju poslovnicu. Ova poslovnica se znači prostire na 500 kvadrata, imamo u ponudi 25.000 artikala, 8 zaposlenika je zaposleno, tako da sam siguran da će našim kupcima ovdje u Kutini donijeti veliku korist. Prvu trgovinu Tokić je otvorio prije 28 godina, a trud, upornost i naporan rad pokazatelji su kako se isplatilo ostati u Hrvatskoj. Ja sam radio prije u državnim firmama 20 godina i 90. godine bio je jedan izazov da li ići u Njemačku ili nešto otvoriti svoje. Odlučio sam se s jednim malim dućanom i u Kranjčiću na 35 kvadrata, jednog dečka sam zaposlio i ja. I tako smo širili našu mrežu polako. Svake godine smo otvarali još po jedan dućan, pa kad smo došli na 10 dućana, onda su me već dobavljači Ilija, šta je sa Hrvatskom, idemo dalje, idemo dalje. Znači krenuli smo dalje, razvijali posao i sad smo na preko 100 dućana sa našim partnerima, franšizerima i sad smo lideri na hrvatskom tržištu u prodaji autodijelova. Čak 230.000 različitih dijelova za sve vrste automobila kupci mogu nabaviti u Tokić poslovnicama diljem Lijepe naše i Bosne i Hercegovine. Znači ono što je jako važno reći, dakle, da mehaničar koji kupuje u Tokiću zaista na jednom mjestu može naći sve. Naš asortiman je razvijen na način da zaista može ponuditi vlasnicima vozila, novijih vozila, starijih vozila, bilo koje marke vozila, može ponuditi zaista rezervne dijelove za sve oblike servisa. Kao jednu posebnost iz Tokića izdvajaju robnu marku TQ. Ove godine slavimo 10 godina od lansiranja te robne marke. Ove godine smo napravili novi iskorak jer smo povećali kvalitetu te robne marke. Znači, proizvođači robne marke za TQ su zaista, proizvođači dijelova u robnoj marci TQ su vodeći proizvođači dijelova iz zemalja Europske unije, od Njemačke, od Italije, od Francuske i tako dalje. Tako da jako puno polažemo na kvalitetu. Ta kvaliteta nam je u stvari garancija dobrog i zadovoljnog kupca. Zadovoljan kupac osim vrhunskih i kvalitetnih dijelova očekuje i ljubaznog djelatnika koji može objasniti sve nedoumice, ali i skrenuti pozornost na često tražene popuste. Mi imamo u ovom trenutku 120.000 korisnika naše loyalty kartice. Ono što je važno reći da na taj način pružamo ljudima pogodnosti, ali isto tako pružamo im različite oblike informacija u smislu da mogu zaista ostvariti kvalitetnu kupovinu. Znači nama je naravno primarni fokus na mehaničari, zato što mi uglavnom dijelovi koje mi nudimo su dijelovi za mehaničarske radione, ali naravno i vozači koji imaju nekakve potrebe, mi smo sretni i veseli kad nam dođu i to kupe kod nas. Unazad 3 godine Tokić je uložio oko 15 milijuna eura u razvoj logistike i informatike. Ono što mogu reći da smo znači u tom logističkom i informatičkom smislu zaista u samom vrhu europskih trgovaca autodijelovima. Znači, taj centar u Zagrebu se prostire na 24.000 kvadrata. Radi se o poluautomatskom skladištu koje je u stvari jedno od najboljih u Europi u ovom trenutku. Ono što je nama važno je da je to ulaganje se isplatilo na način da smo našim kupcima i našim dobavljačima ponudili puno bolju uslugu. Tokić godinama podupire udruge koje se bave humanitarnim radom, a velike napore ulažu i u obrazovanje. Mi smo donirali srednjoj tehničkoj školi i jednoj humanitarnoj zakladi Ivanova kuća, ali nije smisao u tome. Smisao u tome da pomognemo ljudima kojima je pomoć potrebna. Jako smo fokusirani u tom smislu u razvoj, u obrazovanju. Znači otvorili smo vlastiti edukacijski centar u Zagrebu, tehnički edukacijski centar koji je najmoderniji takve vrste u ovom dijelu Europe, u zajedno suradnji sa Njemačkom industrijskom komorom. Tamo se školuju mehaničari, naši prodavači, čak dolaze fakulteti, profesori, studenti sa fakulteta se školovati, zato što je uloženo €1 milijun i zaista radi u jednom spektakularnom centru. Donošenje mudrih odluka, rad na poštenom odnosu prema kupcu i dobavljaču ključ je uspjeha Tokića. Mi smo se odlučili da bi odvojili upravljačku od vlasničke strukture. To se pokazalo jako dobrim. Mi ne smijemo stati, idemo dalje, razvijamo posao, sad se širimo na evropsko tržište i ex-EU tržište. Tako da mislim da imamo potencijala i ovo je tek na pola puta. A na putu do odredišta važna je sigurnost. A sigurnost u pokretu slogan je Tokić autodijelova koji je prepoznat od strane mehaničara i ostalih vozača automobila. Korak ka ostvarenju drugog dijela puta ka uspjehu sigurno će doprinijeti i nova poslovnica Tokića u Kutini.